U životinjskom carstvu možemo vidjeti razne vrste životinja. Od jako slatkih i pitomih, pa sve do opasnih i čak smrtonosnih. Iako bi se moglo reći da je čovjek najopasnija životinja od svih, TabiTV vam predstavlja 10 najopasnijih životinja na svijetu. Morski krokodil. Najveći živući reptil na svijetu. Morski krokodil je izvanredno opasan i odgovoran za stotine napada na ljude godišnje. Rasprostranjeni su svuda po svijetu i mogu živjeti i u slanoj i u slatkoj vodi. No mislim da nećeš naletjeti na jednog ovdje na Balkanu. Imaju najsnažniji ugriz od svih živućih životinja. Jako često napadaju ljude, no samo ako se nađemo u njihovom teritoriju. Afrički slon. Ovaj slon je najveća kopnena životinja na svijetu. Inače biljojed i na izgled možda čak i bezopasan, ako zanemarimo njegovu veličinu. Znaju se razljutiti i ponašati agresivno bez upozorenja, što ih čini jednom od najnepredvidivih životinja na zemlji. Takvo ponašanje je izuzetno opasno, pošto ovi slonovi često dolaze u kontakt s ljudima, safari i zoološki vrt na primjer. No možemo li kriviti slona? Ili se oni samo brane od ljudi koje percipiraju kao potencijalnu opasnost? Zna se desiti da se ovakvi slonovi razljute i napadnu i unište cijelo selo. Žuti škorpion, ili na engleskom Death Stalker Scorpion, što bi značilo smrtonosni lovac. Ovo biće je jedan od razloga zašto se ljudi boje škorpiona. Ovi škorpioni su zaslužni za 3/4 smrti uzrokovane ugrizom škorpiona. Treći najotrovniji škorpion u svijetu. Njihov otrov je jako snažan i gotovo otporan na protuotrov, a njihov ubod jako bolan. Ne nužno, ali vrlo vjerojatno smrtonosan. Ako ste se zapitali gdje možete pronaći jednog ovakvog škorpiona, žive primarno u Sjevernoj Africi i na Bliskom Istoku. Nilski konj. Još jedan biljojed. Na izgled ne toliko opasna životinja. Unatoč tome, jako su agresivni i mogu napasti ljude bez provokacije. Najčešće žive u Africi i imaju reputaciju kao jedna od najubojitijih životinja na tom kontinentu. Unatoč tome što teži preko 1 tone, nilski konj može trčati 30 km na sat i ima jako snažan ugriz. Mogu uništiti safari vozilo bez pol muke. Afrički bivol. Kad razmišljamo o najopasnijim životinjama u Africi, ovaj bivol se možda na prvi pogled ne čini kao jedna od njih. Ali vjerujte, ova životinja je odgovorna za stotine smrti godišnje. Često trče za safari džipovima i preokreću ih bez problema. Neki ljudi ih čak nazivaju crna smrt. Svojom snagom mogu se mjeriti sa lavovima i krokodilima. Mogu trčati čak 64 km na sat, unatoč svojoj težini. To ih čini jednom od najopasnijih životinja, ne samo u Africi, nego i na cijelome svijetu. Prije nego što nastavite gledati, dajte nam jedan like i pokažite nam koliko vam se sviđa ovaj video. Velika bijela psina. Ovaj jako opasan morski pas ima reputaciju kao najopasniji lovac u oceanu. Njegova brzina, izvanredna snaga i oštri zubi čine ga tako opasnim. Voli degustirati svoju hranu prije nego što je pojede, a to nekad znači pojesti nogu ili ruku plivača ili surfera koji se našao na meniju ovog morskog psa. Unatoč tome, rijetko jede ljude, no ugriz ovog morskog psa je dovoljno opasan, ali ne nužno smrtonosan, ako imamo sreće. Kubo meduza. Ako vidite jednu ovakvu životinju dok ronite ili plivate morem, maknite se što prije možete. Ova meduza je jedna od najotrovnijih životinja na cijelom svijetu. Zajedno sa zmijama i škorpionima i nekim vrstama žabe. Imaju do 60 pipaljka, čiji dodir može ubiti čovjeka na 2 načina. Paralizirati ga, što rezultira utapanjem ili zaustaviti rad srca. Mnogi ljudi su preživjeli napad kubo meduze, ali ne bez osjećanja jakih bolova i privremene paralize. Afrički lav. Trebate samo pogledati ovog lava da vidite koliko je opasan. Približiti se ovom lavu je nešto najopasnije što čovjek može učiniti.
no čini se da to ne može spriječiti ljude da idu na safarije ili pokušaju pripitomiti ovu životinju. Kao posljedica, stotine ljudi godišnje umire od napada afričkog lava. Na sreću, ovi lavovi najčešće ne love ljude, no ako ste u njihovoj blizini i oni se odluče napasti vas, njihove kandže i čvrst ugriz su velika opasnost, ako ne i sigurna smrt. Crna mamba, druga najotrovnija zmija na svijetu i najstrašnija zmija Afrike. Njihov ugriz zovu poljubac smrti. Može ubiti čovjeka za manje od 10 sati. Iako ova zmija najčešće bježi od ljudi, ako se osjeća ugroženom, sigurno će napasti, a to može biti i smrtonosno. Komarac. Možda je teško vjerovati da komarac može biti jednako smrtonosan kao lavovi, krokodili i morski psi. Možda čak i više. Kao prijenosnik bolesti, komarac ubije oko 1 milijun ljudi godišnje, što ih čini najopasnijom životinjom svijeta. Bolesti kao što su malarija prenose na oko 700 miliona ljudi godišnje. Prebivaju svuda po svijetu, na toplim i hladnim mjestima, ipak najviše u Africi. I odgovorni su za više smrti godišnje nego sve ostale životinje sa ove top liste zajedno. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam jedan like, ostavite koji komentar i pretplatite se na naš kanal za još ovakvih videa. Što ste vi mislili, koja je najopasnija životinja na svijetu? Je li vas iznenadilo to što je komarac najopasnija životinja svijeta?